Mi se vraćamo o domaćim temama i domaćoj politici. U studiju pozdravljam potpredsjednika SDP-a Rajka Ostojića. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, poštovanje. Mislite li, evo danas su bili prosvjedi pred Banskim dvorima, učitelji, profesori, je li to zadnji prosvjed? Mislite li da će doći do dogovora sljedeći tjedan? A teško o tome još reći. Dakle, definitivno je zato sve to kriva ministrica Divjak, koja nije računala, nije razmišljala o tome da naši učitelji i profesori trebate veće koeficijente. Kada je prije godinu dana napravila kolektivni ugovor, da je razmišljala, implementirala bi to. A šta je tu? Trebamo završiti što je moguće prije taj štrajk, dakle, radi naših građana, radi naših roditelja, radi naše djece i nadam se da će to napraviti. Da li će se u tome uspjeti, teško reći. Ako sindikati ne dobiju ono što su tražili, hoće li to biti njihov poraz? Vidjet ćemo da li će oni biti vjerodostojni. Oni inzistiraju na koeficijentima 6-1-1. Dakle, ako to ne dobiju, poraz je, pa normalno. Jučer je ovdje gostovao kolega iz oporbenih redova, iz HSS-a, vaš partner, bar kada je u ova deklaracija o borbi protiv korupcije riječ. Kaže da su zapravo sindikati politički obojeni, da je Branimir Mihalinec HDZ-ovac, da je vidio to sve jedna farsa. Vidio sam to, ne bih to komentirao, ne bih htio komentirati riječima mog odličnog prijatelja Kreše Beljaka. Dakle, sindikati imaju pravo da se to bore. Razmišljali su, trebali su o tome razmišljati prije godinu dana. Očito je to bilo namještaljka. Namještaljka gdje je ministrica Divjak cijelo vrijeme davala ješku, što se kaže u Dalmaciji, obećavala i davala riječ da će to riješiti. Nije uspjela u tome. To njen poraz i na njenom mjestu bi se trebalo povući. Možda je to jedno rješenje da se ona povuče, ne da zadovolji Bandića, jer ono vjerojatno je to bilo jučerašnji pregovor među Bandića i Plenkovića. Dakle, ne da zadovolji Bandića, naprosto prevarila, nije napravila pravu kurikularnu reformu. Samo trećina učenika ide u reformu, prvi, treći, sedmi razred. Dakle, samo trećina njih od 450.000 i na kraju slučaju prevarila je sindikate. Napokon to treba neko reći. Ja mislim da je prevarila, uvjeren sam u to. Znači, u cijeloj ovoj priči vi mislite da je glavni krivac upravo ministrica obrazovanja, ne vlada? Ne, vlada definitivno. Vlada je trebala pregovarati, ali ona je tako pregovara. Pa pogledajte grafiku. Ne samo ona, pregovara je ministar rada, pregovara je ministar financija. Ali pogledajte što je napravio ministar Kujundžić. Dakle, u doba najveće recesije, 2013. godine, tad sam bio ministar zdravstva, ja sam uspio napraviti kolektivni ugovor za zdravstvo. Kujundžić, bez obzira što više nije recesija, 3 godine ta isti ugovor koji je kao bio loš protiv čega se štrajkalo, produžuje. Pazite, identičan ugovor, ali sada, ove godine, je uspio dignuti 7%. To je ona trebala napraviti. Ali prije godinu dana potpisala kolektivni ugovor, a da nije implementirala taj postotak. Ona je naprosto, pa to vi dobro znate, znači naša plaća, moja plaća kao javnog službenika, se ima svoju osnovicu, dodatke. Dakle, ona je trebala staviti prije godinu dana, to bi ja napravio, dodatak na uvođenje kurikularne reforme, koji je temporaran, iznosi 4 godine, dok se sve generacije učenika i sve generacije učitelja ne naviknu na novi kurikularni program. I mogla digniti njima 10% plaću, 15% plaću, 20%. A mislim, mogla je inzistirati. Ma naravno, ja to moram, jer ovo je bizarno. Ovo je bizarno da ministrica brani sindikate, u biti ona njih potegla za ovaj nos. Vlada je već ranije, znamo, svima podigla plaće, odnosno... Osnovicu. Da, ide na tu varijantu, svima 6%. Najavila je, dakle, konzultante koji bi trebali izraditi i pripremiti uredbu koja bi uredila sustav plaća. Mislite li da će se to u konačnici realizirati? Kažu svi, to je komplicirani posao. Pa neće, jer će konci lipnja biti parlamentarni izbori. Pa to je potpuno valjda jasno. Jel? Konci svibnja će biti parlamentarni izbori. Plenković će pokušati na sve moguće načine izbjeći unutarstranačke izbore koje trebaju biti u travnju. On će vjerojatno u travnju raspustiti vladu. Biće nekakva kriza, da li će to biti HNS, da li će to biti Plenković, pardon, da li će to biti Pupovac, da li će to biti Bandićev neki žetončić. Stavit će parlamentarne izbore koji će biti koncem 5. početkom 6. Dakle, on će kao tehnički, upravo tako, on će kao tehnički premijer predsjedavati Europsku uniju. Dapače, da će sve svoje uspjehe, pod navodnike, će pokazivati narodu, biračima, glasačima i koncem 5. ili 6. će biti izbori, znate onda. Još uvijek on premijer, još uvijek on tehnički premijer. Onda idu pregovori i negdje u 7. mjesecu će se formirati vlada, ali SDP-ova vlada.
Dobro, ovaj sad scenarij prvi put čujemo. Čuli smo da, moram se opet pozvati na gospodina Beljaka koji je predviđao neke izbore vrlo brzo zajedno sa drugim krugom predsjedničkih tamo 5. siječnja. Vi sada govorite ne, da to neće biti ni na jesen sljedeće godine što bi upadalo u te neke redovite rokove. Prije ljeta, 5. i 6. mjesec. Što je onda osnovna intencija premijera Plenkovića da izbjegne svoje unutarstranačke izbore i da zbog toga će raspisivati parlament? Pa između ostaloga, dakle, jedan od njih je i koeficijent. Ili obeća do konca 6. riješiti koeficijente? Ja sam ti bi odgovorio na vaše pitanje. Pa dobro, pa mogu... Naravno da neće biti riješeni koeficijente do konca 6. Pa dobro, ali imali su izbori. Oni tu ponudu, ako se to ne riješi do tada, diže se za 2% koeficijente. To će biti izbori i sljedeća vlada će tu digniti izbori. Pa ne zaboravite što je potpisivala HDZ-ove vlade. One su uvijek potpisivali podizanje osnovice ili koeficijenata sa odgodom. Nekoliko puta. To radio i Sanader i Jadranka Kosor. Ja, čak i ona. Dakle, ona je potpisala kolektivni ugovor koji će se povisiti nama plaća, javnim državnim službenicima, kad, pazite, kad BDP bude iznad 2%. Kad? Za 5 godina, 12 godina, 8 godina. Dakle, to je finta na koju pristaju i sindikati, što nije fair, nije pošteno, jer sad treba podignuti učiteljima koeficijente i plaću. Sad, ali o tome trebalo razmišljati prije godinu dana. Zato sam ja ljut i ogorčen što im se nije podigla plaća na vrijeme. Jer ti ljudi su dobili ogromno gradivo, ogromne nove obveze, a plaća ostala ista. Jer su bili uvjereni u neki od sindikalnih čelnika u dogovoru sa ministricom Divjak da će to biti riješeno. Nije riješeno. Biće sada i u Saboru proračun za iduću godinu. Rashodi, prihodi i rast od 2,5%. Dakle, nema nekih velikih značajnih promjena u odnosu na proračune prethodne. Što vi iščitavate iz toga? Vidimo da postoje različite kritike. Poslodavci kažu vlada je nedovoljno ambiciozna. Dakle, ulazimo u izbornu godinu, neće biti velikih reformi. A i zapravo ovaj proračun kao takav je posljedica upravo izostanka većih reformi. Tako je. Ovaj proračun je posljedica izostanka reformi. Rast od 2,5%. To je u biti negdje 5,5 milijardi novo stvorenih sredstava. Je li tako? Dakle, kad računamo postotne poene. Dakle, svega 5,5 milijardi. Zemlje u okruženju rastu 5, 6, 7%. U krajnjem slučaju, aktuelna predsjednica je do danas kritizirala. Cilj je njoj pod navodnike, naravno. Dobro, ali ona kaže da kad je ona krenula u mandat prije 5 godina, da je zatekla, dakle, to je bilo taman kraj SDP-ove vlade, za jednu zapuštenu zemlju u svakom pogledu, sa velikim vanjskim dugom, sa niskim kreditnim rejtingom, sa velikom zaduženošću, niskom zaposlenošću. Nabrala je tamo nekoliko. Čuo sam ja to, ali naravno, nažalost, još uvijek ne zna koje su ingerencije predsjednice. Dakle, to nije gospodarstvo, to nije otvaranje novih radnih mjesta. Predsjednica kao moralni autoritet, neki koji ima i crpi zapravo svoj legitimitet iz naroda jer je izravno birana, može komentirati sve, pa naravno može i treba. Ali sa razumom, sa zdravim razumom, sa ciljem. Dakle, ona tad nije rekla da će Hrvatska imati 5%, da pače, tad je rekla da će Hrvatska biti najprosperitetnija zemlja. A pojasnila je da ona nije to tako rekla. Ona nije ima rekla... i puno koji pojasnjava. Pojašnjavaju, post festum. Što hoćete reći? Pa da ona stalno pojašnjava nešto. Ona je jedan od njih. Dobro, bliže se ova utakmica na Rujevici kad smo već sad krenuli sa predsjednicom i vjerojatno i samom skorašnjom predsjedničkom kampanjom. Mislite li da će ona doći u Rijeku nakon ove svoje izjave? Pa ja mislim da mora doći u Rijeku. Dakle, Rijeka je mjesto gdje je ona u tom teškom sustavu, gdje nije bilo jogurta, završila srednju školu, gdje se školovala, mukom je otišla u Kanadu, mukom je otišla u inozemstvo. Dakle, ja mislim da bi to fair, ako ništa radi tog mjesta, radi tih učenika, učitelja, svojih škol kolega, da se pokaže u Rijeci. Dakle, ja mislim da će doći. Dakle, sad se naravno ironičan, ali poznavajući ambijent i ozračje oko nje, ona će to pokušati izbjeći. Mislite da se znači neće pojaviti na Rujevici, da su je to Riječani, a i navijači jako zamjerili? Pa ja mislim da su je već zamjerili o njene izjave koje su bile nonsens, naprosto nonsens. Dobro, ali i vašem predsjedničkom kandidatu koji je komentirao dakle, cijelu tu peripetiju oko Rijeke dao jednu izjavu koja se nije svidjela ni njegovim biračima, ni ljevici. Reagirali su zaista svi. To je dakle riječ o Hajduku i petokraku. Čuo sam za tu izjavu. Bilo bi dobro naravno da nije ušao u taj krug. Bilo bi dobro da je rekao ono što je rekao nakon 2 dana, da on naprosto ne ide u trku za predsjednika Nogometnog saveza. Nego za predsjednika Republike. Treba je to ignorirati ili nabrojiti, recimo, sjajan sastav Hajduka je 71. Žungul, Muženić, Frfa, Brane, Oblak, Jurica, Jerković, Ivica, Šurjak ili još bolji sastav 82. Dinama gdje je branio Ivković, igrao Zajeca, u napadu su bili, ko je bio? Mlinarić, Mlinka, bio je Cito Krančar i Stjepan Deverić, Stipe i Štef Deverić koji igrao Dinamo u Hajduku. Mogu je to naprosto
Još mi je sad nedostaje nabrajite novčad Osijeka iz tog vremena. Pa i Osijeka, da. Ali Osijek tad nije bio u prvoj nogometnoj lizi. To je bilo 70-ih, 80-ih godina. Naprosto to treba ignorirati, ali gledajte, možda je ta izjava, on je naš kandidat, kandidat SDP-a, ali cijela niza stranaka. Dakle, naprosto ta njegova izjava je takva koja je bila. Završila je. Vidjet ćemo je li završila Nomad živahan. U subotu Zoran Milanović kreće zapravo, možemo to tako reći, u službenu kampanju iz Tvornice. To je, kako bi se reklo, mjesto zločina. Tamo SDP često zapravo započinjao svoje kampanje. Vrlo uspješne kampanje koje su rezultirali pobjedama, rijetko i porazno. Sada, što se tiče samog sadržaja kampanje, vidimo predsjednica je zapravo u jednoj drugačijoj poziciji jer je još uvijek i na Pantovčaku. Dakle, njena kampanju u službenom dijelu ćemo tek vidjeti koliko će ona zapravo pratiti ostale kandidate ili će nametati neke svoje teme. To uspješno dosta radi Miroslav Škoro, otvara te neke teme koje se nekom mogu sviđati ili ne, ali on ih otvara. Zoran Milanović, dakle, za sada nima nekih velikih gafova u kampanji, međutim, mnogi će reći da mu nedostaje nekakvog sadržaja, da zapravo nije možda biračima jasno zbog čega bi u nedjelju izašli na lijevi birači na biralište, zakružili upravo njegovo ime, da tu nedostaje sadržaja. On će prezentirati stupove svog programa, stupove, dakle pilare, ključne poruke će prezentirati sada u subotu, a sadržaj, odnosno program, će se vidjeti na njegovoj mrežnoj stranici. Ne samo... Znači, ipak će imati program. Pa naravno, pa mora imati program, mora imati svoj cilj. Znači, sad za 5 godina gdje on vidi Hrvatsku. Se, kad su bio na tapeti taj program i kad je predsjednica zapravo koja će imati u ponedjeljak predstavljanje svog programa i zapravo na neki način novo. Pa dobro, neće biti program kao zakon o društvenom radu. Nekada u bivšoj državi, je li tako? Biće program sa jasnim točkama, jasnim ciljevima gdje se vidi Hrvatska za 5 godina, odnosno 10 godina, jer će, nadam se, dobiti drugi mandat, gdje vidi Hrvatsku pozicioniranu prema zapadnom svijestu, gdje vidi Hrvatsku prema 4. odnosno već 5. industrijskoj revoluciji i tako dalje. To će biti, pa to mora biti. Koliko to ima veze sa predsjedničkim ovlastima? A to je naprosto vizija. Mi ćemo birati čovjeka koji ne samo ima svoj karakter, svoj stav, nego čovjeka koji želi vidjeti gdje želi vidjeti Hrvatsku za 5 ili 10 godina. Naprosto, to je ono što mora ponuditi građanima. Ne one njegove ingerencije ko će biti njegov veleposlanik u dogovoru sa premijerom ili premijerkom koja će biti za sljedeće godine. Prema tome, razumijete. Dakle, naprosto on kao predsjednik mora reći, ej, ja to želim, kao što je radio, kao što je radio Trump. Kao što je radio Trump. Želim Ameriku nazad. Kao što će raditi sada Johnson, vidjeli se danas taj radio i Corbyn, koji naprosto želi, prvo što je spomenuo je zdravstvo. Jer nacionalni zdravstveni sustav u Britaniji je na koljenima. Tek na drugom mjestu Brexit. Da, zanimljivo, kod njih su izvanredni parlamentarni izbori, kod nas su, dakle, predsjednički. Vratimo se još samo vašem kandidatu, dakle, slogan normalno, koji će onda biti, koliko smo uspjeli čuti iz medija, koji su očito imali malo više informacija, biti pojašnjeni i u nastavku će onda završiti ta neka misao s tim normalnim. Zašto baš, koliko je vama, recimo, taj slogan? Gledajte, Zoran Milanović je, dakle, naš kandidat, prvenstveno kandidat SDP-a. SDP je tu maksimalno izišao u susret, kao što znate, njegov stožer u našim prostorijama cijelog kata. Dakle, SDP će organizirati SDP. 99% naši članovi, simpatizeri, će biti na glasačkim, biračkim mjestima, kontrolirati tije glasanja. Dakle, da ne govorimo o ostaloj infrastrukturi, ali on je kandidat, naravno, i cijelog niza stranaka. Mislite, ima 7-8. Biće možda još 2-3. Dakle, on naprosto mora i svoj slogan je vjerojatno kontaktirao ne samo sa predsjednikom SDP-a Davorom Bernardićem, nego sa predsjednicima ostalih stranaka, napravio konsenzus. Ovo je autonomna utrka, ovo nije utrka samo SDP-a, ovo je utrka Zorana Milanovića na stranaka. Ok, SDP je stožerna stranka, on je još uvijek naš član, još malo dok je postane predsjednik države, ali to je naprosto nešto što je on iskomunicirao sa svima njima. Dobro, koliko recimo vama je taj slogan prijemčljiv? Normalno? Vidim da me navlačite na današnju kolumnu Inoslava Beška, Jutarnji list. Dakle, nešto što je normalno je, dakle, jedan vrlo subjektivan pojam, što je društveno prihvatljivo. Dakle, možemo reći pušenje. Pušenje je bilo normalno i društveno prihvatljivo prije 30 godina. Prije 40 godina. Svaki film je bio, dapače, Humphrey Bogart, što ima više cigareta i cigara, bilo je zanimljivije. Pa popušalo se u tramvojima, u bolnicama, sjećamo. Mi malo stariji se toga sjećamo. Mi malo stariji se toga sjećamo. Danas nije. Tako da, vidjet ćemo. Ostavite analitičarima, na PR stručnjacima. Imate i cijeli niz analitičara kod nas kao u priči. Dobro, što se tiče ovih tema koje otvara Miroslav Škoro, dakle, spominjem ovo troje kandidata koji po nekakvim anketama imaju najviše izgleda za ulazak u drugi krug.
po vama, može li Škoro, neki dan, ne znam sad, stvarno ne mogu se sjetiti ko je to rekao, da je siguran da u drugi krug ulaze upravo Škoro i Milanović, dakle, aktualna predsjednica će ipak izgubiti negdje na ovom valu. Po vašem mišljenju, koliko su to isto teme koje pogađaju bilo hrvatskog naroda ili nekog određenog? Ako ćemo vjerovati anketima, anketa je bila jedna dobra anketa prije 2 mjeseca gdje su ljudi htjeli da predsjednički sustav se ne revitalizira. Naravno sam ja protiv toga, jer parlament i demokracija, parlamentarna demokracija je nešto što je vrlo važno. On očito prepoznao tu svoju nišu koju u krajnjem slučaju cijelo vrijeme forsiraju suverenisti koji su njegova stožena stranka. Njegova stožena stranka su suverenisti. Ali ja mislim da će sva tri kandidata biti između 26, pardon, ja bih rekao čak 25 do 28%. Znači neko biti sa 25, neko sa 26, neko sa 28. Znači minimalne razlike će... To sam ja praktički uvjeren, tako da je velika šansa da netko od njih bude prvi i treći. I odluče finiš kampanje. Zato se trebamo stvarno za kampanju maksimalno motivirati građane svojim programima, svojim porukama, svojim stavom, svojim karakterom, svojim kratkim, jasnim rečenicama. Dakle, naprosto da čovjek vidi, ok, on je ono što hoću. I zato je važna ta vizija gdje želim vidjeti Hrvatsku. Dobro, ali sva tri kandidata reći će da žele vidjeti modernu, prosperitetnu, bolje uređenu Hrvatsku. Zato je važno iskustvo. Svakom od tih kandidata ćemo vidjeti što je on napravio. Dakle, svako od njih ima svoj profesionalni život. Svako od njih je bio jedno vrijeme, jedno vrijeme su bili poduzetnici, jedno vrijeme su bili političari. Pa dobro, ponekad nije loše doći ponekad iz realnog sektora da se dobije ta perspektiva. Ja mislim da je to jako dobro. Dapače, realni sektor je vrlo važan. Dakle, realni sektor je onaj koji nosi sve države. Dakle, ne samo kapitalističke, nego i bivše, ajmo reći, takozvane socijalističke države, naravno ne komunističke države, jer tamo nije bilo realnog sektora. Da, prije 2 dana, dakle, 4 stranke potpisale su deklaraciju o borbi protiv korupcije. Vi ste sad rekli da mislite da ste uvjereni zapravo da će na proljeće, kasno proljeće biti izbori. Raspisani, ali je to izbori, da. Tako je, to je ipak znatno par mjeseci kraće od nekakvih rokova koje svi očekujemo. Ali nije, to su redoviti izbori. Sljedeće godine su redoviti izbori. Pa znam, jesu, ali nekako se čini ono punih 4 godine. Dakle, znamo da ulazimo te neke rokove koji se više ne mogu smatrati izvanrednim, ali bili bi nešto ranije nego što, kažem, velika većina ljudi očekuje. Dakle, je li ta deklaracija, odnosno potpis te deklaracije, je li to neka baza za nekakve buduće suradnje? Znamo da se zapravo u nekoliko navrata ljevica kupljala oko Kukuriku koalicije, Treća siječanska koalicija. Dakle, imali smo neke varijante? Imali smo dvije varijante. Imali smo varijante tako da je oporba išla u 2 bloka, to je bilo 2000. godine, gdje je išlo SDP i HSLS i bila je takozvana rovinska skupina koju je činio IDS i HSS i HNS. Onda smo 2007. smo išli samostalni, a 11. smo shvatili da bi možda bilo bolje ići u koaliciji, pa smo 11. išli u jednoj velikoj koaliciji. Tako da će se procijeniti na osnovu naših anketa koje mi svakodnevno radimo, ne one koje rade agencije koje vidimo po televizijama, dakle svim mogućim, uključivo i vašu televiziju, procijeniti da li je bolje ovaj put da idemo u 2 bloka ili 1 blok. Ali ključno je da će naši strateški partneri, partneri koji nas nisu nikad prevarali za njih par godina. Dakle, to je definitivno Krešo Beljak. Krešo Beljak je imao ponude, nemoralne ponude na stolu. Nemoralne ponude. Jedna od njih je očito na kraju urodila plodom, to je otišao njegov glavni tajnik. Pa se drugi čovjek je otišao. On je. Oni 4 njegove saborska zastupnika nisu. Tu je gospodin Silvano Hrelja koji je definitivno jedan čovjek koji, dakle, Dobro, on je znao davati migove, ovisno migove, situaciju. Migove, dao je žmigavce, ali bi taj žmigavac vratio i išao je straight ahead. Dakle, to je on i to je definitivno snaga. Dakle, gospodin Aleksić koji je na osnovu našeg vala, naše vlade koja je ukinula, odnosno napravila zakon o Švicarcima, napravio svoju političku karijeru, svaka mu čast, ne samo na njegovoj karijeri, nego na svem onome što je napravio za naše građane, ali ponovit ću, na osnovu našeg vala, ne samo vala, to je bio tsunami koji smo napravili prema bankama. Dobro, spomenuli ste dakle potpisnike deklaracije. Tu vidimo nema za sada Glasa, nema IDS-a, partnera... To je otvoreno, oni se mogu priključiti kad god hoće. Dobro, možemo li onda govoriti da se može stvarati takav neki blok? Da li će on biti kompaktan, ponovit ću, ili u 2 bloka, ali sve to bloka može biti funkcionalan u 2 bloka, što je po meni bolje, ako mene pitate moje osobno mišljenje. Puno bolje, jer ovdje imate liberalne stranke. Amsterdamska koalicija su liberalne stranke, prave liberalne stranke, ajmo reći, iz realnog sektora. Dakle, je dobro da oni imaju svoju publiku, imaju svoje saborske zastupnike, što više do bolje, daj Bože da je bude 20, jer mi ćemo imati sigurno 50. Dakle, onda ćemo formirati vladu bez problema. Dakle, ja bih to volio. Ali onda će on odgovarati svojim
konkretno svojim glasačima. Zato je bolje ići u dva bloka sa dvije politike koje naprosto svi u krajnjem slučaju žele bolju Hrvatsku, a neko to radi na jedan socijalni, socijaldemokratski način, a neko na jedan lijevo-liberalni način, ne desno-liberalni način. Jer desni liberala ima HDZ u kao priči. Što se tiče korupcije, vidimo da je ona zapravo u žarištu interesa ili barem pokušava okupljati oko sebe određene političke snage, da je to također nekakva glavna nit vodilja nekih predsjedničkih kandidata. Po vama, koliko je onda cijela ta priča, vidimo zapravo nekako prije te potpisivanja te deklaracije, odluka povjerenstva o odlučivanju sukobu interesa koja je zaključila da Davor Bernardić nije, odnosno ne povrijedio načelo djelovanja jer je primio tu stipendiju od, čini mi se, 260 i nešto tisuća kuna kao političar. Nije primio političar. Stipendiju, nije primio novac nije došao na žiro račun, nego mu je omogućeno studiranje. Dakle, tu vrijednost. Za tu vrijednost, tako je. Dakle. A to je, mislim... Sve, okay, ja ću vam sad reći moj stav. Dakle, to je načelo. Dakle, načelo koje vam povrijedio, dakle, ali tad nije bio predsjednik SDP-a Hrvatske. Ali bio je političar. Bio je političar. Nije, nije o tome nema dvojbe, ali to je jedini političar. Jedini političar koji se želi školovati. Jedini političar, on je ipak PMF-ovac, on je sad završava doktorat na ekonomiji i htio je unaprijediti, upgradirati to svoje znanje. Dakle, to je jedan od rijetkih političara koji naprosto širi svoje aktivnosti, dakle, naprosto širi svoje znanstvene i stručne stvari. Dakle, ja mislim da je to moglo napraviti bolje. Dakle, treba je možda pitati povjerenstvo, jer ja nisam siguran da onda kada je on započeo taj svoj studij, da li bi povjerenstvo, da li to načelo bilo jedan od dijelova poslovnika. Povjerenstvo je vjerojatno uzelo u obzir cijelu priču i sve elemente. Ja ne govorim ništa protiv povjerenstva. Povjerenstvo to treba apsolutno poštovati, treba ojačati to povjerenstvo. Ne ono što mu radi sada HDZ-ova vlada, treba ga ojačati. Povjerenstvo je donijelo svoj stav, o tome nema govora. Ali ponovit ću, dakle, svako od nas, evo, pogledajte, ja sam alumni našeg Zagrebačkog medicinskog fakulteta. Ja sam alumni i dva američka sveučilišta, dakle VCU i Harvarda. Dakle, i kažu, on će propagirati ta svoje sveučilište. Svaki put u životopisu, kad ja napišem MEF Zagreb, VCU, Harvard, ja njih propagiram na neki način. Da li sam ja u sukubu interesa? Ok, ja sam to radio prije nego sam postao političar. Već je tu velika razlika, druga stvar... Ma je, ali ja vam hoću reći dakle, da je to jedna tema kao ono pušenje. Da, samo to se, bilo je društveno prihvatljivo, a sada nije društveno prihvatljivo. Ko zna šta će biti za par godina? Ja mislim da je to priča gdje je on pokazao definitivno želju za znanjem, glas za znanjem, ali ja mislim da se povjerenstvo sukob interesa ili vi novinarima trebate baviti njegovim, našim i mojim imovinskim stanjima, svih naših ljudi. Dakle, on je političar već jedno 10-15 godina, stan je istom stanu, sve manjem i manjem. Dakle, isti stan, ako sve manje? Pa mislim isti stan, obzirom se da je sada imao obiteljskih, dakle isti je stan, isti kvadratura, dakle to je apartman koji sam ja bio stotine puta, nekih 30 kvadrata. Ja mislim, kad bi usporedili imovinu nas, koji smo u policiji već 15, a ja sam već 20 godina, predsjedništva SDP-a, jednog ili dva člana predsjedništva HDZ-a, da bi vlaga bila na njihovoj strani. Ne cijelo predsjedništvo. Dakle, to je ništa ne govori o načinu na koji su stje. Možda su samo bili uspješni. Kako ne? Treba odgledati to longitudinalno. Od čega su oni počeli? Pa pogledajte od čega je počela gospođa Šuica. I gdje je sada? Zato je SDP protiv toga. I zato da sam na mjestu europskog parlamentarca glasovao protiv toga. I zato ćemo vjerojatno moj prijedlog biti omogućiti da se glasa za Europsku komisiju. Zato ću ja predložiti na predsjedništvu, nisam bio na zadnjem predsjedništvu, da dozvolimo našim europarlamentarcima da glasaju po svoje savjesti. Da, zato što nema jedinstvenog stava. Da, neka glasaju po savjesti. Vidim da su već neki sad, gospodin misle, Matić je rekao, oni, pa da, kako je takva je naša, uvijek smo nekako na interenima. Ne glasaju po savjesti. Ako je to moguće, dokazivo, slijedivo, a svi ste pokazali, dakle, mediji, da nije, pa onda okej. Okay. Dobro, ako će glasiti po savjesti, ja sam gotovo sigurna da će svi podržati cijelu komisiju, iako vidimo da tu ima problema. Za to će sami morati nositi odgovornost. Da sam na njihovom mjestu, ja ne bih glasao za to. Dobro, ali onaj... Svaki Kovač, ovaj sreći. Da, ali onda ne bi glasali ni za komisiju, tu se sada otvara cijeli onda niz peripetija. Nastavit ćemo, vidjet ćemo, pratit ćemo, komisija još nije potvrđena, vidimo da se stalno odgađa ta odluka. Vama hvala na današnjem gostovanju. Hvala lijepo.